1.7. ulazak Hrvatske u Europsku uniju znači završetak jedne faze, jedne mlade države, faze u kojoj su učinjene mnoge reforme, u kojoj je Hrvatska u svojoj povijesti učinila velike iskorake i po meni postala puno bolje društvo nego što je bila. Učinili smo velike iskorake na planu izgradnje institucija, ljudskih prava, manjinskih prava, kulturi, znanosti, sportu, pa čak, evo, unatoč krizi, dijelom i u ekonomiji. Postali smo članica NATO-a, stekli prijatelje u zemlji i inozemstvu, a isto tako i pomirili se sa susjedima, što je isto vrlo važno. Nadalje, rekao bih kako mi smo postali savršeni i 1.7. krećemo dalje na posao koji smo započeli, ovaj put u suradnji s našim partnerima iz Europske unije. Ponosan sam na ono što je Hrvatska učinila u svom dosadašnjem razvoju, a predan onome što tek moramo učiniti. Između ostalog, naravno, moramo zajedno sa ostalim zemljama Europske unije pogledati u njenu budućnost, odrediti njenu budućnost, budućnost zajedništva i moramo, što će biti vrlo teško, svladati velikog neprijatelja, to je gospodarska kriza. Isto tako, smatram da Evropa nije potpuna bez naših susjeda s jugoistoka Evrope i Hrvatska će pružiti svu političku i tehničku podršku zemljama jugoistoka Evrope da i one postanu članice Europske unije i tada ćemo moći reći kako je taj plemeniti, mirotvorni, gospodarski, kulturni projekt Evrope zaokružen.